Poštovani gledatelji Večernjeg lista, dobar vam dan i dobrodošli na novo Večernjakovo sučeljavanje. Tema i više nego bitna. Obrazovanje, a upravo ono nekako uvijek ostane po strani kada smo u izbornom dobu. Stoga su naše današnje gošće, gospođa Sabina Glasovac, dobar vam dan. Dobar dan. Gospođa Marija Selak Raspudić, dobar vam dan. I gospođa Danijela Dolenec, dobar vam dan. Dobar dan. Krenimo najprije sa SDP-om, a hoćemo proći sve vaše izborna obećanja, da tako kažem, koja se tiču isključivo obrazovanja. Prema programu, SDP bi produljio obvezno osnovno školsko obrazovanje na 9 godina. Što to konkretno znači? Da li bi učenici išli od 1. do 9. razreda ili je tu uključena preškola? Što je to konkretno? To je zapravo primjena strategije obrazovanja, znanosti i tehnologije koja je usvojena u Hrvatskom saboru 2014. godine, kada se započelo s onim prvim dijelom takozvane kurikularne reforme koju je vodio profesor Jokić. Mi smo tad već zapravo kao Hrvatska se opredijelili za ovaj sustav. Što to znači? Hrvatska ima jedno od najkraćeg obavezno obrazovanje, najkraćeg trajanja u Europskoj uniji. A sva istraživanja pokazuju da zapravo dužina obveznog obrazovanja, ja ću ga zvati u ovom slučaju osnovnog obrazovanja, zapravo jamči bolje ishode učenja, bolju socijalizaciju djece i postizanje boljih uspjeha na višim razinama obrazovanja. Ovo bi konkretno značilo rani polazak djece u osnovnu školu, a to se onda naslanja na onu uvedenu predškolu, koja je isto tako uvedena 2013. godine, jer je iznimno bitno vrtiće shvaćati ne kao mjesta gdje se djeca čuvaju, nego integrirani dio odgoja i obrazovanja i ključni dio odgoja i obrazovanja, gdje zapravo možemo ne samo djecu pripremati za osnovno školsko obrazovanje, nego i već u samom startu otklanjati društvene nejednakosti, što je iznimno bitno u društvu. Znači, jačati predškolski sustav i ovo devetogodišnje obavezno obrazovanje, koje bi onda u tom slučaju jamčilo da sa transformacijom kurikuluma koji bi se rasteretili jednog dijela sadržaja. Mi imamo jedan širi period i duži period u osnovnom obrazovanju gdje bismo mogli zapravo pružiti našim učenicima sve ono što je potrebno za njihov razvoj. I kad govorimo o nekim dodatnim sadržajima i kad govorimo o prostornim preduvjetima jednosmjenske nastave i o obrocima u školi i o brizi o zdravlju djece i o građanskom odgoju i o financijskoj pismenosti i o medijskoj pismenosti. Sve ono što današnjoj djeci, a sutra odraslim ljudima treba za njihov cjeloviti razvoj, mi bismo zapravo trebali rješavati ono bottom up, od početka do kraja. Moram pitati, odnosno počevši s ovim ranim sustavom. Moram pitati koliko se to razlikuje od ovog trenutnog zapravo plana. Naime, odlučeno je da Hrvatska podiže satnicu predškole, da ta predškola postaje obvezna. Ja koristim formulaciju obvezna, ona je već u zakonu obvezna, ali to nije stanje na terenu. I zapravo će biti na neki način, barem je za sada bio plan postojeće garniture, da bude obvezujuća za roditelje i da će se oni kažnjavati ukoliko ne idu djeca u tu preškolu. Koliko se to razlikuje od vašeg ovog plana da djeca krenu? Mi smo uveli obveznu predškolu, s tim da je ona tada bila u užem opsegu. Znači, ona je bila 250 sati, ako se ne varam, kada smo je mi uveli, naša vlada. Kad smo išli u ovaj cijeli paket, kad smo počeli s promjenama, nažalost izgubili smo izbore i naprosto nismo mogli onom dinamikom kojom smo željeli doći do cilja, pa je tu bilo malo gubljenja sa ministricom Divjak Šustarom, malo smo se gubili. Meni je drago da se sada i ova administracija ministarstva vraća na početne postavke i konačno uvažava nacionalnu, ne SDP-ovu, nego nacionalnu strategiju obrazovanja, znanosti i tehnologije. Dakle, predškola apsolutno da, međutim ja ovdje moram reći, ono što smo vidjeli da postaje sve veći i veći problem, a to je nedostupnost predškolskih kapaciteta. I država se tu u tom dijelu zbog decentralizacije držala dosta dugo vremena sa strane. I zato je naš plan u našem programu da to više ne smije biti tako. I naš je prijedlog da se država uključi u sufinanciranje vrtićkog mjesta, odnosno predškolskog odgoja i obrazovanja za svaku djecu na način da sufinancira 50% ekonomske cijene za svako dijete, neovisno u koji vrtić išao, javni ili privatni, a da upravo tim sredstvima bude podržavajući faktor jedinicama lokalne samouprave i osnivačima kako bi oni mogli a.
brže otvarati vrtićke kapacitete i svakom djetetu za 4 godine osigurati vrtićko mjesto i B, kako bismo roditelje rasteretili sufinanciranja vrtića. Jer smatramo da je vrtić djetetovo pravo, a ne nekakva socijalna kategorija na koju će imati pravo samo određena djeca, ovisno o tome u kom dijelu Hrvatske žive ili u kakvom su im socioekonomskom statusu njihovi roditelji. Hvala vam lijepa. Gospođo Selak Raspudić, vaše mišljenje o devetogodišnjoj obveznoj osnovnoj školi. Dakle, to bi trebalo ozbiljno promotriti i ne mogu dati nikakav decidirani stav s obzirom na infrastrukturu, podkapacitiranost naših škola. Dakle, mi smo trenutno u situaciji da imamo problema sa uvođenjem jednosmjenske nastave, imamo problema dakle sa uvođenjem bilo kakve cjelodnevne nastave i sada kada bismo još proširili dodatnu godinu u kojoj bi trebali koristiti svu tu infrastrukturu, dakle, kada bi se to produžilo, nisam sigurna da mi to trenutno možemo podnijeti. I to nam je osnovni problem. Na razini predškolskog obrazovanja vjerujem da se tu svi slažemo da ono mora biti dostupno svima. U krajnjoj liniji Most je to i pokazao kroz praksu. Dakle, u Sinju, gdje je naš gradonačelnik na vlasti, Miro Bulj, vrtići jesu besplatni za svu djecu. I to je ono što bi trebalo biti bitno, to jest neko temeljno dječje pravo, a ne nešto što može ovisiti isključivo o dobroj volji roditelja. Pogotovo ako imamo u vidu trenutno da čak i u onoj mjeri u kojoj vrtići se danas plaćaju, a za koje se smatra, naravno, ovisno o tome kakve su primanja roditelja, da nije toliko strašna, da danas u većini vrtića, pogotovo u glavnom gradu, u prvoj izbornoj jedinici gdje se i ja zapravo nalazim na listi, kroz brojne dodatne programe koji vam se na neki način nameću i gdje se morate opredijeliti za njih, vi imate dodatne troškove za te iste vrtiće jer ste pod pritiskom toga da ako vi ne izaberete neku dodatnu poticajnu grupu, bio to engleski, bila to dramska, bila to sportska grupa, čitav niz tih grupa, da vi svoje dijete za nešto zakidate. Tako da ti troškovi doista rastu. U krajnjoj liniji ona djeca koja nemaju dovoljno novaca, čiji roditelji nemaju dovoljno novaca, nemaju priliku koristiti sve vrtićke resurse na isti način kao što to imaju priliku ona djeca čiji roditelji si to mogu priuštiti. To je praksa koju svakako treba promijeniti imajući u vidu da sva djeca moraju imati jednaka prava. A što se tiče ovog devetogodišnjeg obrazovanja, doista u cilju nam je osnažiti infrastrukturnu opremljenost škola i učiniti održivom. Ona trenutno, nažalost, i s obzirom na nastavno osoblje, mi ovdje govorimo recimo o devetogodišnjem obrazovanju, mi danas nemamo nastavnike STEM područja. To ćemo doći. Znači nemamo, ko će nam predavati? Da, to ćemo doći. Sa svim tim upitnicima u glavi, mislim da se sada ne može dati jednoznačan odgovor, ali se slažem sa ciljem da trebamo imati što duže i što kvalitetnije obavezno obrazovanje. Vaše mišljenje, gospođo Dolenec, na ovo pitanje. Pa ovako, znači, apsolutno jest u skladu sa nekim europskim trendovima da se obavezno obrazovanje produži, ali vaše pitanje je vrlo na mjestu s obzirom da ono zapravo ide smjera tome koje su specifičnosti i našeg obrazovnog sustava i ove poveznice između vrtića i škole. Doista je dobro pitanje da li, znači naša djeca trebaju krenuti ranije u školu. Kad se gledaju nekakve druge europske zemlje, doista to da naši klinci kreću većinom sa 7 godina ili nepunih 7 je kasnije od većine europskih zemalja. I u tom smislu je upravo pravo pitanje da li je predškola taj budući prvi razred i je li to onda u kapacitetu zapravo predškolskog odgoja i skrbi koji je vrlo kvalitetan u Hrvatskoj, kvalitetniji nego u puno zemalja u smislu obrazovanja. Dakle, naše odgajateljice u vrtićima imaju puno kvalitetnije obrazovanje nego niz drugih europskih zemalja gdje su to više čuvališta. Kod nas su to doista odgojno obrazovne institucije i tu je značajan kapacitet koji po meni možemo bolje iskoristiti, a dodatno vezano uz ovaj problem jednosmjenske nastave. Ja se moram osvrnuti na Zagrebu, dakle, dvije trećine osnovnih škola rade u dvije smjene i dok god je tako, a to su ogromne investicije koje su potrebne da i dogradimo škole, izgradimo nove škole i tako dalje, zapravo fizičkog kapaciteta za cjelodnevnu nastavu, dakle za obrok, za odmor u sredini dana, za pisanje zadaća, za držanje stvari u krajnjoj liniji većini škola nemate. Tako da smo mi vrlo daleko od tog cilja u smislu dovoljno infrastrukturnih kapaciteta škola. Ali, kažem, s druge strane, recimo Zagreb što se tiče vrtića je već vrlo blizu tog barcelonskog cilja 96% uključenosti djece koja su 4+, ima najjeftiniji od velikih gradova, vrtiće preko 50% naših građana plaća između 0 i 40 eura vrtić, znači oni su priuštivi, ali nema dovoljno mjesta. O tome pričamo od kad smo zapravo preuzeli grad Zagreb, da je tu bilo puno, puno premalo ulaganja, sad se rade puno veća ulaganja, gradimo upravo 10 vrtića ove godine. Ali ono što, dakle, programski je fundamentalno pitanje je da li ćemo dalje snažiti i omogućiti da svuda u Hrvatskoj klinci imaju jednako dostupan, pristupačan vrtić i onda proširiti tu predškolu
koja je sad 250 sati na zapravo puni program i tako pripremiti, to zvati možda prvim razredom, ili je zapravo bolje da to bude doista prelazak u školu. Ja mislim da o tome trebaju reći još svoju reč stručnjaci. Meni se čini da sigurno moramo se osloniti na ono što je kvaliteta hrvatskog obrazovnog sustava, to su predškolski odgoj i obrazovanje. Ja bih samo jedan dodatak. Znači, ovu strategiju upravo jesu radili stručnjaci na strategiju obrazovanja, znanosti i tehnologije. Podlogu za nju je radila Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, a samu strategiju od predškolskog odgoja i obrazovanja preko osnovnoškolskog, srednjoškolskog do znanosti, visokog obrazovanja i cjeloživotnog učenja su radili najveći eksperti u tim područjima. Tako da mi smo se već kao Hrvatska odredili za to i mislim da trebamo ići u tom pravcu. Što se tiče infrastrukturnih ulaganja, mi svi znamo da kroz NPO je plan u Republici Hrvatskoj do 2030. godine osigurati da sve škole rade u jednoj smjeni. To sam htjela zapravo... I kroz kredit. Ne? Htjela sam tako otvoriti sada sa novom temom zapravo za sve vas isto. Svi ste vi u svojim programima predvidjeli upravo ulaganje u tu infrastrukturu, a Hrvatska je dobila zapravo najviše u povijesti novca za ulaganje u infrastrukturu sa vrlo jasnim ciljem da mi pređemo na jednosmjensku nastavu do 2027. To je novac koji je dobiven iz europskih fondova obvezujuće. Tu se sad više ne radi koja stranka je povukla taj novac, nego je to jednostavno obvezujuće. Upravo zbog toga, zašto pritom isticanje ekstra ulaganja u infrastrukturu, ili to za vas nije ekstra ulaganje, ili jednostavno ovoj priči ne vjerujete? U čemu je tu zapravo smjer? Zašto isticanje toga, ako je taj novac osiguran, njega ima i znamo da do 2027. mi smo obvezni to odraditi, tako smo se obvezali pred njom. Ali pitanje je doista na što će se ti novci trošiti. Sjetimo se svih skandala koji su se vezali uz takozvanu školu za život. Dakle, gdje je išao infrastrukturni novac? Je li se nabavljalo ne nužno i potrebno i ne na kvalitetniju informatičku opremu da bi netko na tome zaradio, što se posljedično istraživalo? Hoće li i tko će rukovoditi tim projektima? Kako će ići mehanizmi javne nabave? Znači, doista da se i ranije stavilo obrazovanje kao prioritet, a ja vjerujem da nas sve tri dolazimo iz obrazovnog sektora. I vjerujem kad kažemo da nam obrazovanje jest prioritet, da smo to i pokazali kroz naš dosadašnji rad i da to doista mislimo. HDZ je kroz svoj dosadašnji rad pokazao da im obrazovanje ne da nije prioritet, nego je imalo zadnje mjesto, jer je to upravo bila ona stvar s kojom se trgovalo manjinskom i relevantnom partneru za ručicu više. Dakle, HNS je dobio to obrazovanje, najvažniji motor društva, na poklon. I da se ranije htjelo, a poslije završio u rukama ministra, koji je već prethodno bio ministar, se opet nije imalo rješenja. I da je bilo volje, zašto se ne vjeruje, zašto se to naglašava? Dakle, naše škole su, mnoge od njih, u kriminalnom stanju. To nije floskula, to znaju svi, od krovova do WC-a, onih osnovnih. Do papira koji ne se od doma, profesori. Da to se htjelo, moglo se. A gdje će ti novci završiti? Naravno, ovisi o tome tko će biti na vlasti, ali svakako da ih treba usmjeriti tamo gdje su trenutno nedostatak. Ja mislim, kao neko ko osobno nadgleda infrastrukturno izgradnje vrtića i škola u gradu Zagrebu, da smo mi u velikoj opasnosti da u tom kratkom roku, koliko traje Nacionalni plan oporavka i otpornosti, nećemo najbolje iskoristiti ta sredstva. To mogu reći iz prve ruke. Što se tiče programa za vrtić, oni su krenuli ranije, pa u tom smislu nešto više napravljeno, ali su propozicije tih natječaja napravljene tako da mi u gradu Zagrebu maksimalno smo uspjeli 20 do 25% dobiti sufinanciranje iz tog Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, ali za škole su propozicije natječaja napravljene na taj način da to ide enormno sporo. Dakle, mi na kraju se zapravo oslanjamo na snagu proračuna grada Zagreba, a ne na Nacionalni plan, jer način na koji se ti do sada natječaji provode je daleko prespor za taj rok koji ste vi naveli. Tako da. Dopustit ćete mi samo, spomenuli ste mi HDZ, samo radi političke korektnosti, bili su pozvani na današnje sučelje. No, nije se nitko odazvao. Možemo u svome programu vezanom za obrazovanje istaknuti da će smanjiti pritisak ocjena na učenike novim modelom vrednovanja. Kakvom je to u novom modelu riječ? Što to konkretno znači? Pa ovako, znači, tu se i naš program nadovezuje na ranije spomenutu strategiju. Mi kad se odrolamo malo unatrag od prije 2015. i 2016. kad smo imali onaj veliki zapravo zamah oko Hrvatska može bolje, tad je mnogo, mnogo važnih ciljeva bilo istaknuto na koji način treba modernizirati hrvatski obrazovni sustav. Evo, prošli smo gotovo 10 godina da se gotovo ništa od toga nije ostvarilo, ali ono što svi koji su roditelji i koji na bilo koji način su u doticaju s djecom
sve više ističu je pritisak ocjena u svakom smislu, dakle na psihičko i fizičko zdravlje djece doslovno. Tako da li je potrebno puno kvalitetnije osmisliti i modele dakle internog vrednovanja, pojedinačnog vrednovanja učenika, u osnovnoj školi govorim prije svega, a i vanjskog, mislimo da je potrebno i jedno i drugo. Znači, tada kad je rađena ta strategija i zapravo u sklopu kurikularne reforme, da stručna skupina je napravila neke konkretne prijedloge. Ja mogu navesti neke konkretne prijedloge. Na primjer, da u prvom i drugom razredu nema ocjena 1 do 5, nego da su one opisne. Mislim, mi starije toga ćemo se sjećati, tako je i nekad ranije bilo. Ima za to razloga, jer izložiti djecu od 6 ili 7 godina već tada kompetitivnosti ocjena doista je prerano. A postoji i šira jednako važna tema o kojoj mi je zapravo jako stalo, jer sam bila u davno sa drugim šeširom Instituta za društvena istraživanja kad je državna matura tek uvođena. Znači, modeli vanjskog vrednovanja inicijalno su zamišljeni zato da dobijemo informaciju koje škole rade dobro, a koje manje dobro, da bismo onima koje rade manje dobro pomogli. Dakle, da bi se one identificirale, kako bi se u njih više uložilo, kako bi se vidjelo kakav ti podrške trebaju. Ono što se u međuvremenu, u što se to pretvorilo, je još jedan način zapravo isticanja kompetitivnosti i stalno nagrađivanja onih škola koje su najbolje. Znači, i jedno i drugo treba mijenjati, i vanjsko vrednovanje škole sa ciljem podrške slabijim školama, a unutarnje vrednovanje, dakle ocjenjivanje, treba staviti u nekakvo mjerilo sa drugim načinima vrednovanja učenika da smanjite pritisak na njih. SDP u svom programu ima plan ukinuti opći uspjeh. To su sve isprepletene stvari. Znači, vrednovanje i ocjenjivanje, kao što sam rekla, u strategiji obrazovanja, znanosti i tehnologije se već taj novi koncept ocjenjivanja koji bi trebao lišiti učenike stresa i svega onog što ide i što im je nad glavom, pokušavajući slijediti taj imperativ izvrsnosti i ogromnih očekivanja koji se pred njih stavljaju, trebao bi dovesti zapravo do toga da to ocjenjivanje bude maksimalno objektivizirano. To pretpostavlja vanjsko vrednovanje samog sustava, ali i usporedbu onih ocjena gdje je objektivni mjeritelj zapravo čovjek, a to je učitelj i nastavnik, s vanjskim vrednovanjem koje bi se provodilo kroz nacionalne ispite periodično, a koje bi onda davalo puno jasniju sliku o tome kakav nam je sustav obrazovanja i gdje moramo ispravljati neke stvari koje nisu u redu. To bi bila i bolja povratna informacija i samim roditeljima, i samim učenicima, ali i profesorima i samim školama. S druge strane, ovaj prosjek ocjena, isto tako ako pogledate upise u srednje škole, onda ćete vidjeti da je i struka, ali i javnost, šira javnost, već u nekoliko navrata se izjasnila, ali prije svega struka, da zapravo prosjek ocjena nama ne govori ništa ni o čemu. Mm-hmm. I da on zapravo u jednom dijelu stvara stres učenicima da bi morali bi navlačiti na tih 4-5, da bi opći uspjeh bio izvestan i tako dalje, gdje bi se taj stres mogao otkloniti kad govorimo o upisima upravo na način da kao i kad idete, ne znam, konkurirate za fakultete, da točno znate za koju srednju školu vam se gledaju koji predmeti, koji su značajni, a s druge strane da se u nekoj daljoj budućnosti, kao i kad govorimo u devetogodišnjoj školi, da se kao jedan od elemenata uzme i ovo vanjsko vrednovanje koje se provodi tijekom cijelog obrazovanja. Vaše mišljenje o cijeloj ovoj situaciji, pritisku ocjena, općem uspjehu, da li u tome smjeru vi idete u stranci ili zapravo imate neke druge ideje? Ono što smo mi ovdje istaknuli, a što u Hrvatskoj zasad na sustavnoj razini ne postoji, odnosi se na ovaj pritisak i na ono što je zapravo najbolje za svako dijete u Republici Hrvatskoj, je da u Hrvatsku treba uvesti sustav profesionalnog usmjeravanja učenika. I smatram da je to izrazito bitno, to je jedna dobra praksa koja postoji u mnogim razvijenim zemljama, a radi se o tome da, recimo, gdje smo mi u problemu? Doista je veliki pritisak ocjena. Međutim, s druge strane, ocjena nije jedino mjerilo vaše kvalitete i vaše vrijednosti. Mnoge vještine koje se na takav način ne mjere kroz ocjene mogu kasnije vam i više koristiti u životu. Recimo, velika većina naših đaka završava u strukovnom obrazovanju koje vam može donijeti kasnije jedan izrazito kvalitetan život. Ali što je naš problem? Da bi mi znali u kojem smjeru se uopće želimo razvijati i što je potrebno postići da bi svoje kvalitete mogli izraziti na najbolji način, nas netko treba pratiti od početka do kraja. Kod nas su danas učenici manje više prepušteni sami sebi. Mijenjaju te razrednike, prelaze nakon četverogodišnje škole, dakle od 5. do 8. pa onda dalje u srednju školu. Ne znaju gdje bi, nisu sigurni što je njihov forte, koje su njihove prednosti.
Ono što mi želimo je da svaki učenik ima mapu gdje će se njegov rad sustavno pratiti, da na vrijeme i kontinuirano sa stručnjacima razgovara o tome gdje se želi i na koji način se može usmjeravati, da se posjećuju organizirano i srednje škole, ali ne samo prigodničarski 5 minuta prije kada se vi trebate odlučiti, nego i ranije u samoobrazovanju, da bi učenici vidjeli gdje se pronalaze. Jer oni najčešće niti znaju što žele i onda kad ne znaju što žele, onda svi samo misle da moraju biti izvrsni u svemu i osjećaju strašan pritisak. Dakle, mislim da jedan pristup prema učenicima treba mijenjati i da bi se time kroz taj sustav profesionalnog usmjeravanja i redovito praćenje učenika odteretio dio tereta ovo koji se odnosi na same ocjene. Vi doista jeste jedini istaknuli to u svome programu, no moram pitati koji bi to stručnjaci provodili, od kojeg razreda bi se to zapravo provodili, ko bi radio te od početka mape, školovanja. Tko su ti ljudi, da li su to nastavnici, profesori, jel uvijek nastane pobuna kad krenemo od toga ili je to zapravo Hrvatski zavod za zapošljavanje ili su to privatne institucije koje i već i sada pomažu djeci da se usmjere? Ne, nismo imali u vidu privatne institucije zato što je dosadašnji tip profesionalnog usmjeravanja koji se svodio na možda jedan razgovor, ako imate sreće, prije samog upisa fakulteta ili nešto slično, nije donio željene rezultate, niti vas netko može u 5 minuta upratiti. Ne može vam netko testirati inteligenciju onda reći hop, skoči ti na PMF ili na arhitektura da ti nikad prije o tome nisi mislio. To bi trebalo biti dostupno od prvog razreda osnovne škole na razini školskog sustava i ukoliko je potrebno morali bi zapošljavati dodatni kadar ili proširiti postojeći kadar poput pedagoga i tako dalje koji bi mogao pratiti učenike, ali to ne može činiti jedna osoba za sve učenike, nego se to uvijek radi u suradnji sa nastavnikom koji vam je ujedno i razrednik i koji mora naravno dati najveći osvrt vašem radu. Ali ako bi svi nastavnici na taj način kroz tu mapu pratili učenike i onda u suradnji sa nekim ko bi to koordinirao kao što je pedagog u školama, onda mislim da bismo mogli imati kvalitetnije rezultate. U krajnjoj liniji kada bi se uopće osvijestilo da je učenik jedna osoba u razvoju koja treba pomoć da osvijesti svoje vještine, čini mi se da bi mogli učiniti korak naprijed u smislu toga da onda i naši đaci znaju što je najbolje za njih i kasnije doprinesu ovoj zemlji na najbolji mogući način. Vi ste željeli se uključiti. Htjela sam se samo nadovezati. Ova tema je važna, posebno je važna u kontekstu spomenutog strukovnog obrazovanja srednjoškolskog koje u Hrvatskoj čini 2/3. I ono što je jako važno da ljudi znaju, to istraživanje opetovano pokazuje, da se naša djeca nakon osnovne škole, da tako kažem, sortiraju prema tome koliko su iz bolje stojećih obitelji ili loše stojećih obitelji. Postoji vrlo, vrlo čvrsta veza u tome da dakle, postoji klasna reprodukcija prema gimnazijama i dakle, općim smjerovima, matematičkim i tako dalje. I istovremeno prema strukovnim školama dakle, idu ona djeca koja su recimo iz srednjih ili slabije stojećih obitelji. To je jako važno naglasiti jer sada dobar dio tog srednjeg strukovnog obrazovanja nije 4-godišnje i vi zapravo ne dobijete tu drugu priliku, recimo kad malo zazrelite ili kad počnete raditi, da nastavite svoje obrazovanje na razini dakle, tercijalnog obrazovanja i nama se čini to iznimno važnim. Dakle, tu je profesionalno usmjeravanje samo jedan dio puno šire tema, to je da vam zapravo obiteljske prilike u velikoj mjeri određuju hoćete li zabrati opći smjer znajući da ćete ići na studij ili birate strukovnu školu jer ćete morati vrlo brzo raditi. Ključno je da strukovno obrazovanje osnažimo, da ima i dalje dovoljan broj opštih predmeta i da se produžuje na 4 godine. Tako da i ti mladi ljudi bez podrške vlastite obitelji u nekom trenutku mogu odlučiti eto, nastaviti obrazovanje na tercijalnoj razini, bilo neki stručni studij ili sveučilišni. To nam se čini iz neke perspektive smanjenja nejednakosti u Hrvatskoj izuzetno važan potez. Vi ste se htjeli uključiti? Da, slažem se s time da je doista veliki problem toga da vi, a i niti vas iko prati, niti vi birate na temelju toga što želite, nego vas često i vaše okolnosti određuju u vašem profesionalnom, odnosno školskom usmjeravanju. I u tom smislu trenutno je u Hrvatskoj na snazi jedan vrlo opasan proces protiv kojeg se svi profesori općih predmeta bore, upravo u strukovnim školama, pogotovo profesori povijesti, gdje se ti predmeti pokušavaju dokinuti. I što se onda događa? Mi ćemo zapravo u Hrvatskoj proizvoditi niže kvalificiranu radnu snagu za inozemno tržište.
umjesto da imamo cjelovito obrazovane građane koji sudjeluju u procesima, društvenim procesima u ovoj zemlji. Mi smo također oštro naglasili u svom programu da se tome protivimo, da smatramo da se takvi predmeti trebaju koristiti u tom opsegu i dalje u strukovnim školama i protivimo se ovome što trenutno ministarstvo radi, jer se bojimo da će na kraju đaci strukovnih škola biti zakinuti za nekakvo osnovno obrazovanje i da ih se stvarno onda smješta u jedan oblik radne snage koji će vrlo često i otići van i koji će služiti samo da bi nešto ispostavio, a ne da bi sam samosvjesno kritički doprinuo društvu. Vi ste se htjeli... Da, ovdje potpuno se slažem s ovim stavovima i nije mi jasno zašto mi 10 godina nakon zapravo idemo korak nazad u prohodnosti za učenike strukovnih škola prema višoj razini obrazovanja. Jer smo mi prije 10 godina upravo učenicima trogodišnjih strukovnih škola omogućili da nakon što završe trogodišnju strukovnu školu mogu kroz 4. godinu dobiti ono što im treba da bi mogli pristupiti ispitima državne mature, što do tada nisu mogli. Znači samim time da mogu stupiti na ovu tercijarnu razinu obrazovanja. I zaista mi nije jasno kako je ministarstvo došlo do toga. Ja razumijem potrebu transformacije strukovnih kurikuluma u smislu da budu više temeljeni na radu, na praktičnim vještinama, praktičnom znanju, ali ne razumijem zašto smo odustali od te intencije da gradimo kompletne ljude, gdje treba naravno i ovdje ovi opće obrazovni predmeti, a samim time i da im osiguravamo prohodnost na više razine obrazovanja. Bez obzira iz strukovne škole, vi isto možete biti sjajan sutra inženjer ili bilo koji radnik, a blesavo je da vas zapravo da vam se oduzima ta mogućnost. E sad, mnogi roditelji u tom pitanju, tu je bio sporna ta satnica povijesti, ona se ponavljala, ali mnogi roditelji se tu pitaju, dobro, zašto dijete opterećivati određenim predmetima ako je ono sebe odabralo, ne znam, ići za kuhara, zašto on mora provesti vrijeme na povijesti iako mu nije umanjena i nije mudirana satnica obveznih predmeta s kojima on i dalje može pristupiti državnoj maturi. Mnogi se pitaju zašto te strukovne usmjerenja, naročito ono što nam je nužno na tržištu rada, ne idemo sa tom djecom da im damo širinu, da vide kako izgleda, koje zanimanje, dokle daleko mogu stići sa određenim zanimanjima, umjesto da ih opterećujemo s nekim sadržajima koji nisu u interesu jer je on recimo biro. Ali jedno ne isključuje drugo. Jedno ne isključuje drugo. Vi možete postaviti nekakav minimum koji je potreban znanja, vještine, ishoda koje očekujete u opće obrazovnim predmetima i onda na dogradnju, naravno, da je tu zapravo baza na strukovnim. Pa i naš koncept gimnazija u strategiji je zamišljen potpuno drugačije, a to je da vi u prva dva razreda, recimo, gimnazije, imate, znači kad govorimo o onim predmetima koja sva djeca moraju slušati i one ishode koje očekujemo od njih, ali da kako idu djeca kasnije, znači sljedeće 2 godine, da poluotvorimo kurikulume, da oni sebi mogu sami slagati kurikulume shodno ovoj svojoj orijentaciji, njihovim zanimanjima i njihovim daljnjim usmjerenjima. Vi ste se htjeli uključiti? Znači sad je zakon, naravno da to je i individualno, ali zakon je stavio recimo tu granicu do 18 godina. Znači dok vi niste punoljetna osoba, vi na neki način, barem kroz obrazovni sustav, trebate biti što manje uskraćeni. Znači što više puteva vam treba ostajati otvoreno dok niste u stanju, to se stavilo kao granicu do 18 godina, mi smo je uopće prihvatili, autonomno donositi svoje odluke da vam niti jedan izbor nije do kraja zakinut. I neka opća obrazovanja, na primjerice povijest u kulinarstvu, od inspiracije do prezentacije, znači nisu uopće, ono što nama nedostaje u sustavu, nisu uopće svijet za sebe, nama nedostaje interdisciplinarnost. To se vidi i na razini kako funkcionira i državna matura i sve ostalo. I kada bi se ti sadržaji povezali sa ostalim sadržajima, mi bismo imali istodobno i osnovno povijesno obrazovanje koje nam služi doista za naše struke, ali bismo imali i ono opće obrazovanje koje je preduvjet aktivnog građanstva. Znači, do 18. godine smatram da ne trebamo biti, da trebamo biti minimalno uskraćeni. Neću reći uopće samim tim usmjeravanjem vi se negdje limitirate, ali minimalno uskraćeni i te stvari mogu biti komplementarne. Mislim, zapravo je ključno da imate tu drugu šansu. Da, dakle, i da klinci i da njihovi roditelji sa 16, sa 17, sa 18
nisu, dakle, uskraćeni tome da se nekad mogu vratiti u obrazovni sustav. Meni se to čini ključnim. Ove rasprave, kurikularne, koliko, kojeg predmeta i tako dalje, mislim da trebaju biti, kako bi rekla, case by case, da ih sad mi ne rješavamo sve istovremeno, ali to da vi imate kvalifikaciju i da sa 18 godina možete krenuti raditi, ali sa 20 sjetite da bi ipak se dalje kvalificirali, da možete doći do bolje plaće, to je fundamentalno. To sad izostaje i to je, dakle, bitna nejednakost koja ima i regionalne dimenzije toga gdje živite, koliko daleko vam je koja škola i tako dalje. To je fundamentalna stvar koju moramo promijeniti. Dobro, spomenuli ste u svojim prethodnim odgovorima svi vanjsko vrednovanje obrazovanja koje je iznimno bitno. Trenutno u Hrvatskoj imamo uvođena takva dva ispita, matura kao već neki standard i sada nacionalni ispiti. Kako biste se vi nosili sa reakcijom koja je uslijedila od strane roditelja, ali i samoga sustava prilikom uvođenja nacionalnih ispita? Naime, to u školama nije dobro prihvaćeno. Mnogi su iskoristili situaciju, te nacionalne ispite pretvorili u biznis ili ih pokušali pretvoriti u razne biznise, stvarajući i roditeljima i djeci pritisak na tome, a recimo takvi modeli vanjskog vrednovanja izrazito su bitni i to se zapravo sve političke stranke slažu. To što nešto nije dobro pripremljeno ne znači da nije dobra ideja. Mi to imamo isti slučaj i sa ovom takozvanom cjelodnevnom školom. Uh-huh. Koncept jednosmjenske nastave u kojoj će djeca imati sve ono što njima treba je sjajan koncept. Za onu djecu kojoj je to potrebno i ona djeca koja to žele. Način na koji je cjelodnevna škola pripremana, bez konzultacija sa onima koji tu reformu trebaju provesti u školama, na kraju prisiljavanjem škola da u isti uđu, jednim konceptom koji je potpuno, kako bih rekla, neprilagođen i neutemeljen na primjerima dobre prakse koje imamo u produženoj nastavi, ali i u primjeru cjelodnevne škole u Rijeci koja tamo živi, perfektno funkcionira u jednoj školi već 20 i nešto godina. I četvrto, sada eksperimentalno uvoditi to na nereprezentativnom uzorku na temelju kojega nećemo dobiti relevantne informacije da bi mogli frontalno uvesti u sve škole to na što kvalitetniji mogući način je dovelo do čega? Do otpora. I sjećate se i ljudi u zbornicama o kojima ovisi provođenje tog projekta i roditeljima koji naprosto nisu imali na vrijeme adekvatne informacije jer je projekt pripremljen traljavo. Evo, mislim da se o tome radi i ovdje kod vanjskog vrednovanja. Ja sam bila spomenula na samom početku državnu maturu. Još na ranih 2000-ih bila sam znanstvena asistentica na Institutu za društveno istraživanje gdje je radio tim koji je pripremao ono što je poslije postala državna matura. I jako mi je stalo da se to iznova ponovi. Dakle, državna matura kao vrsta vanjskog vrednovanja, pa sad i nacionalni ispiti na razinima niže, nikada nisu trebali biti korišteni kao prijemni ispiti za razinu iznad, a još manje za rangiranje škola i javne podatke o tome kako koja škola stoji. Dakle, to je suprotno inicijalnoj ideji. Dakle, inicijalna ideja je bila da, s obzirom da imamo javno financirano obrazovanje iz proračuna, da onda onaj ko financira, dakle država, ima kvalitetnu informaciju o tome kakav je sustav, koje škole imaju slabije rezultate, da bi se onda saznalo zašto imaju slabije rezultate, kakav tip investicija nedostaje, da li su nastavnici, kakvi su razlozi za to, da bismo ujednačili kvalitetu obrazovanja. Dakle, bez toga nema nikakvog jednakijeg društva, nema bolje budućnosti, nema ishoda na tržištu rada. Sve ove boljke koje kao društvo imamo, imat ćemo i dalje, jer zapravo sustave vanjskog vrednovanja ne koristimo za ono za što bi trebali. I zato mi nije neobično da ljudi u školama i negativno na to reagiraju. Zašto svi strahuju, neovisno koja politička stranka bila, kada se govori o vrednovanju, odnosno rangiranju? Vi ste to rekli, rangiranju škola. Oprostite, izvoli. Dakle, prije svega mislim da su ti sustavi postali svrha sami sebi. I vjerujem da im to nije bila inicijalna namjera, ali mi smo trenutno u ozbiljnom problemu. Da je to jedan dodatni pritisak na djecu koji je i možda i gori od ovog općeg ocjenjivanja koje se događa na svakodnevnoj razini. I još više od svega da je on itekakav financijski trošak za roditelje. S obzirom da je danas postala pretpostavka školovanja da vi imate instrukcije iz svih predmeta. To nije uvijek bilo tako. Znači, situacija se dramatično promijenila do te razine da gotovo svako dijete danas ima neki oblik pomoći u učenju. I dokle god mi ne stvorimo sustav koji će nas ne pripremati na državnu maturu. Znači, ona je samo posljedica vašeg dotadašnjeg obrazovanja. Da, ono što ste Dok ne stvorimo taj sustav, dok to mora prije svega prestati biti izdvojeni ispit koji se tretira kao nešto zasebno, onda postaje mjerilo vrijednosti. Vi ste pitali zašto smo protiv tih hijerarhija.
Ne, zato što pitam, recimo... samo da dovršim. Dakle, pitanje je zapravo zašto sve političke opcije kroz sve ove godine strahuju od nekakvog zaziranja, rangiranja škola. To pitam u kontekstu stalno i uvijek govorimo o vrednovanju znanja učenika, ali ne govorimo o vrednovanju rada nastavnika. Svi ćemo se mi složiti, nisu svi nastavnici jednaki, ne rade svi jednako i ne daju svi sebe jednako u tom slučaju. Ali imali ste sada situaciju, vidjeli ste što se dogodilo, na koji način su se htjeli sada mijenjati zakoni, to je došla vrlo neobična izmjena, pa je na kraju ipak povučena da se financijski penaliziraju nastavnici. Dakle, naravno da se svi slažemo da oni ne rade idealno svoj posao, niti to možemo generalno tvrditi za bilo koju društvenu skupinu. Međutim, trenutno smo u situaciji da nemamo dovoljan broj nastavnika, pogotovo u pojedinim područjima, i postalo je de facto normalno da vam STEM područja predaju ljudi koji uopće nisu te struke. I isto tako smo u situaciji da upravo zbog ovog uspjeha je veliki pritisak na nastavnike, pa vidimo da to dolazi do fizičkog obračuna. Jer taj pritisak je naravno opći. On je pritisak na roditelje, pritisak na đake i pritisak na nastavnike. I mi se vrtimo u jednom začaranom krugu. U tom smislu, dok mi doista taj posao ne učinimo do te mjere poželjnim, a ako nam je obrazovanje fokus, ako se postoji temeljni konsenzus da je ono društveni motor, a ne nešto što dolazi posljednje, da u njega se slivaju najbolji kadrovi, da je to pitanje prestiža da vi želite raditi u obrazovnom sektoru, pa i zbog financijskih beneficija, jer i to je ljudima bitno kada biraju svoju karijeru, kako god. Mi ćemo biti u ovoj situaciji da oni pucaju pod teretom, roditelji prenose svoju frustraciju na nastavnike, nastavnici onda na djecu, i vrtimo se u jednom začaranom krugu gdje ne možemo si dopustiti da ih na neki način dodatno otičemo umjesto potičemo u njihovom poslu, pa i ovim oblikom vrednovanja njihovog rada. Jeste, samo oko rangiranja. Znači, koji je problem u smislu društvenih ishoda kod javnog rangiranja recimo srednjih škola? Pa problem je u tome što recimo u Zagrebu imate 66 srednjih škola i onda kad ih rangirate po tome kako su uspješne na državnoj maturi, koji su društveni ishodi toga? To da u najbolje, najuspješnije škole, opet obitelji bolje stojeće, dakle srednje klasne obitelji, će učiniti apsolutno sve, i to će početi već kad dijete ima 6 godina, da skupe sve potrebne bodove i da naprave sve što je moguće da dođu do tih najboljih škola. Znači to postane samo ispunjuće proročanstvo da najbolje škole primaju najtalentiranije sa najboljim backgroundom i tako dalje. Drugi nemaju te mogućnosti. I drugi tip problema, da u manjim gradovima mi nemate 60 škola i nemate izbora, a imate samo informaciju da recimo vaša gimnazija ili vaša strukovna škola ne stoji dobro. E to je problem. Dakle, nije svrha državne mature rangiranje, nego svrha državne mature je trebala biti da se sustav informira i usmjeri ulaganje tamo gdje su ona potrebna, da svako dijete u Hrvatskoj, bez obzira gdje živi, ima jednako kvalitetno obrazovanje. Što je rezultiralo uvođenjem i prijemnih ispita određenim školama, najviše u gradu Zagrebu? Razlikovni. Oni su postali naprosto razlikovni da bi se činila razlika između onih koji su vazda odlični. Jer naprosto oni koji su vazda odlični i zaslužuju mjesto, trebali bi biti primljeni, to naprosto nije bilo moguće. Zbog toga su se uveli, ali to nije rješenje. Rješenje je jedino u nacionalnim ispitima kroz ovo vanjsko vrednovanje obrazovanja, jer to je povratna informacija. Ponovit ću, mi želimo kvalitetno obrazovanje i moramo jamčiti svakom učeniku jednaku kvalitetu, neovisno o tome gdje se rodilo i tko su mi roditelji. A da bismo mu jamčili jednaku kvalitetu, to nećemo postići time da te ocjene nisu realni odraz njegovog znanja, nego da osiguramo praćenje, upravo i vrednovanje, i za učenika, kroz vanjsko vrednovanje i za učenika, i za svakog profesora, i za svaku školu, i za sustav koji onda na temelju toga povlači poteze i kreira javne politike. Odnosno, radi intervencije u sustav, a ne onako da ih izvlači iz prsta, kao što smo imali i sa Školom za život i sada s cjelodnevnom. Naše osnovno zapravo to pitanje, kako je moguće da danas svakom đaku trebaju instrukcije? To je isto točno. I to, tako, dok to ne riješimo, dok ne stvorimo sustav u kojem je to iznimka, a ne pravilo, jer tu opet se vraćate na to kolike financije imate, toliko vaš uspjeh dobar mora biti, mi nećemo riješiti problem našeg obrazovanja. Ali zato kroz devetogodišnje obrazovanje, mi tu imamo, kad stvorimo prostorne pretpostavke, kroz devetogodišnje obrazovanje mi zapravo otvaramo prostor kroz, što sam već ponovit ću još jednom, kroz transformaciju kurikuluma, kroz širenje ovih sadašnjih sadržaja na 9 godina, mi otvaramo prostor
upravo tome da se svakom djetetu pristupi individualno, i djetetu s teškoćama u razvoju, i darovitom djetetu, i djetetu koji ima neke druge treće afinitete, i da većinu sadržaja i zadovoljenje njegovih potreba za javnim dobrom, što obrazovanje zasigurno jest, da većina njegovih potreba može i mora biti zadovoljena upravo u toj školi. Dobro, sad ću vas zamoliti da se zapravo u kratkim odgovorima, kako bismo stigli proći što više tema, jer ovo obrazovanje je doista široko i ne može se riješiti u jednoj emisiji. Svi vi u strankama obećajete bolji status nastavnika. Mogu li oni, recimo, s vama računati na veće plaće? Apsolutno. To je uz povećanje mirovina prioritet. Kod vas? Slažem se, ali nisu samo u pitanju plaće, nego je u pitanju jedno profesionalno zadovoljstvo kroz snažniji sustav profesionalnog usavršavanja i kroz mogućnost lakšeg napredovanja unutar vlastite struke, dakle kroz mentorstva i tako dalje. Definitivno, veće plaće i u predškolskom odgoju i obrazovanju, njihovo ujednačavanje, sada to jako ovisi o tome kakvi su financijski kapaciteti gradova, odnosno jedinica lokalne samouprave, a isto tako u školama. I slažem se da nije samo u plaći, ali sigurno je plaća bitan dio dostojanstva radnog mjesta i uvažavanja i prestiža. A onda uz to mislim da treba poraditi na promjeni kulture u školi, dakle i odnosa između roditelja i nastavnika. Puno je tu elemenata zašto je zapravo učiteljski posao i nastavnički posao danas manje prestižan nego što je bio prije. Psiholozi, sociolozi na tržištu rada, zapravo ih nema dovoljno. Nužni su, sav stručni kadar nužan je u školama. Kako biste rješavali taj problem? Možemo s vama krenuti. Najveći deficit u školama je edukacijskih rehabilitatora. Znači, veliki broj škola nema ekipirane cijele stručne timove. To su psiholog, pedagog i edukacijski rehabilitator, a svi smo za to da imamo veću inkluziju, dakle da imamo uključenje djece s teškoćama u osnovne i srednje škole, i tu je problem jer imamo zapravo veliku deficitarnost tog zanimanja, konkretno edukacijskog rehabilitatorskog. Grad Zagreb financira deficitarna zanimanja, ona su definirana Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, dakle oni rade te liste koja su zanimanja deficitarna. Mi ih stipendiramo vrlo izdašno i to je pomaže, ja mogu reći da pomaže u smislu toga da mladi ljudi izaberu upravo ta i recimo nastavnička zanimanja matematike, fizike, biologije koje nam također nedostaju u školama, ali mislim da s obzirom na stanje na tržištu rada to uskoro neće biti dovoljno, nego će se morati doista osmisliti dodatne mjere, kao što imamo probleme recimo i sa zdravstvenim osobljem u zdravstvenim, primarnoj zdravstvenoj zaštiti, gdje moramo razmišljati o drugim načinima kako ćemo nakon stipendije uz sigurno zaposlenje i još drugim mehanizmima, možda koje se tiču recimo stanovanja, subvencionirana stanovanja, doista potaknuti ljudi da biraju ključne zanimanja bez kojih ovo društvo ne može naprijed. Mi imamo problem i sa onim zanimanjima koja su već prepoznata i kroz zakonske izmjene i pomoćnike u nastavi i tako dalje, koja ne mogu odrađivati svoj posao jer zbog ovih djece zapravo s teškoćama ne mogu pristupiti obrazovanju na način na koji bi trebala, zato što njihov status nije vrednovan na adekvatan način. Dakle, to je stvar koja se može izmijeniti sa konkretnim, mi smo naveli čak u našem programu i konkretne mjere, dakle od toga da kolika bi plaća njihova trebala biti, do toga da se mjere brojem sunčanih sati, njihovih sati, do toga da imaju pravo na sve ostale stvari koje imaju pravo i ostali sudionici u nastavnom procesu, primjerice na sistematski pregled pa nadalje. Dakle, mi smo trenutno jedan značajan dio djece s teškoćama isključili iz obrazovnog sustava zato što ne želimo kroz zakonske izmjene osigurati dovoljno kvalitetno radno mjesto pomoćnika u nastavi. To nam sigurno treba biti jedan od prioriteta kada dođemo na vlast. Također, ono što želim naglasiti, slažem se s vama da imamo veliki problem sa timovima psihologa i svih ostalih koji bi trebali brinuti o mentalnom zdravlju djece i mladih. Smatramo da je to upravo jedna od tema koja treba biti na čelu obrazovnog i zdravstvenog sustava u njihovoj zajedničkoj suradnji i posvetili smo joj poseban dio u našem programu. Ono što se tu može, ako ćemo konkretnim rješenjima govoriti, naravno jedna je dimenzija učiniti ta radna mjesta dovoljno privlačnima. Jer naravno da nema nikoga tko će se zaposliti zato što je samo mjesto kao takvo neprivlačno. Očito kada se postigne adekvatna plaća, doći će i osoba koja će to htjeti raditi. Ne mislim da je tu nužno pitanje ambicije koliko je pitanje radnih uvjeta. Znači, nije škola nužno odbojna koliko nije dovoljno vrednovana, ali to je širi sustav promjena. Ono što će se nažalost tu morati također učiniti da se kroz neke druge
od mobilnih timova do načina na koji se educiraju i sami đaci i obitelji da funkcioniraju u takvim kriznim situacijama i sa novim izazovima, mi svi osnažimo u toj psihološkoj podršci, jer je pitanje do koje mjere ćemo imati ove prve resurse na raspolaganju s obzirom na trenutno stanje na tržištu rada. Gospođa Sabina. Pa ono što je HDZ zapravo kontinuirano radio sve ove godine, to je da odustao je od ljudi i ljudskog potencijala. Jednima je slao poruku, u Fidersen, ako vam nije dobro u Hrvatskoj, odite u drugu zemlju. I drugi je taj što apsolutno cijelo vrijeme izbjegava voditi jednu smislenu politiku upravljanja ljudskim resursima. Naš sustav na kome počiva socijalna država, a to je zdravstvo, socijalna skrb i obrazovanje, se urušava. I on se urušava namjerno, smisleno i sustavno. Znači, država mora preuzeti odgovornost na sebe da zadovolji sve društvene potrebe. Mi možemo imati najljepše škole, 100 MPO-a, izgraditi fenomenalne bolnice, centre za socijalnu skrb. Ako u njima neće imati tko raditi, mi nismo napravili ništa. Mi smo izdali princip. I tu je iznimno bitno da visoka učilišta na poticaj države isto tako shvate da ona imaju autonomiju, ali one isto tako imaju svoju društvenu ulogu gdje trebaju između ostalog zadovoljiti i javnu potrebu. I naprosto ja to ne vidim sve ove godine, a vidimo da nam se zdravstveni sustav urušava, da medicinskih sestara nemamo, da medicinskih tehničara nemamo, da liječnika nemamo, da nemamo stručnih suradnika u školama, edukacijsko-rehabilitacijskog i svakog drugog profila. Jednako tako nemamo sad ni profesore fizike, matematike, informatike, sad postaju već deficitarni profesori stranih jezika. Ljudi moji, stanje je alarmantno. I tu treba početi producirati ono što nama treba, a to što produciramo i ono što u sustavu postoji, adekvatno vrednovati. A ne vrednovati ih na način da u posljednje 3 godine su plaće realno padale u javnom sektoru od 3 do 12%. Znate gdje su padale najviše? Zanimljivo, u sustavu socijalne skrbi i u sustavu obrazovanja. I onda se dođe sa sramotnom uredbom o koeficijentima koji umjesto da ispravi nepravdu prema tim ljudima, prije svega u obrazovanju, jer im se obećalo da će novi sustav plaća, koeficijenata i platnih razreda dovesti do čega? Do jednakih plaća za jednak rad i do nekakvog stvaranja pravde, sustava pravde, onda vidimo da je naš učitelj profesor manje plaćen od nekog čuvara, upravitelja voznog parka koji tamo raspodjeljuje 25 škoda u MUP-u ili ne znam, nekakav voditelj ergele u Đakovu. Da je kuharica u školi, mi govorimo o besplatnim obrocima, pola škola u Dalmaciji nema kuhinje, nema prostorije u kojima bi poslužili obroke. S treće strane, gdje ćete vi naći kuhara kad ga ne možete naći za restorane? O tome se radi. A kuharica, spremačica, tajnica, računovotkinja u školi je i kroz ovu sramotnu uredbu zapravo degradirana u odnosu na sve druge sustave. I tu nepravdu ćemo prvo ispraviti. Samo kratko, veliki problem u školama, eskalacija je nasilja, kako god, učenici među učenicima ili roditelji nad učiteljima, profesorima i nastavnicima. Kako riješiti, kako povećati zaštitu škole? Prvo, nama je nužan obvezan građanski odgoj. Mi smo to pokazali prije 5 godina kad smo samo inicijativno krenuli u Rijeci u jedan projekt koji je fakultativne prirode, koji su poslije preuzele brojne županije i brojni gradovi jer su oni ustupili i program i sve na, zapravo na raspolaganje su dali svima u Hrvatskoj koji to žele. Evaluacija je sjajna, povratne informacije su odlično i djece i roditelja i ljudi koji s njima rade. I ono što treba napraviti je taj standard i taj princip. Sad smo ga mi, pošto ga nismo uspjeli napraviti tad kad smo bili nacionalno odgovorni za sustav obrazovanja, sada smo počeli od ozdo prema gore i to je jedan od prvih. Zašto? Zato jer je sastavni dio građanskog odgoja obrazovanja, uz to da obrazujemo ljude za građansko društvo, za demokratsku i građansku pismenost, između ostalog izgradnja kulture mira, nenasilja, mirnog rješavanja sporova. To je prvo. I drugo što je u našem programu, to su centri potpore i podrške. Ne samo učenicima darovitim i učenicima s teškoćama u razvoju, nego i učenicima koji imaju velike probleme, ne samo s nasiljem, nego i s mentalnim zdravljem. Nama je danas svako 5. dijete u ozbiljnom problemu s mentalnim zdravljem. Posebno je to naglašeno nakon ovog COVID-a. To pokazuju brojne istraživanja i nakon potresa u ove 3 županije pogođene potresom. I naprosto, mi ako nešto ne učinimo po tom pitanju, a mi i da sad hoćemo u svaku školu zaposliti jednog psihologa, jer ih
50% škola osnovnih i srednjih nema, mi ih na tržištu rada nemamo i tu se vraćamo na ono što sam govorila. Da, to je ono moje pitanje. To je zakon spojenih posuda. Kako povećati sigurnost škola? Dakle, ja sam kroz cjelokupan saborski mandat upravo upozoravala da raste međuvršnjačko nasilje. Ono je poraslo bilo 44% u odnosu na prethodnu godinu prema zadnjoj statistici koju sam imala, ali ono što je osobito zanimljivo je da je i udio žena, djevojčica u tom međuvršnjačkom nasilju također u porastu. Zašto se to događa? Pretpostavljam da su uzroci različiti, međutim ono na što sam htjela skrenuti pažnju i što smatram da nedostaje u našem društvu je rasprava o korištenju suvremene tehnologije u obrazovnom sustavu. Naime, mi ono što vidimo kada govorimo recimo o zadnjih nekoliko, i zato nam jesu poznatih slučajeva, međuvršnjačkog nasilja i nasilja u odnosu učenika i profesora su snimke tih istih događaja. Dakle, na neki način postalo je pitanje vlastite vrijednosti, mjerila vrijednosti i prestiža imati jedan klikabilan sadržaj. I u tom smislu, pa i tim povodom, a i zbog narušenog mentalnog zdravlja djece i mladih, smatram da je potrebno mobitele maknuti iz odgojno-obrazovnih institucija. Mi konkretnije, zabranili biste mobitele? Da, zabranili bismo mobitele. Znači, oni su trenutno kroz pravilnik regulirani da se ne mogu koristiti u sklopu nastavnog procesa. Međutim, to u praksi znači da se negdje koriste, naravno osim ako je to potrebno u obrazovne svrhe. Negdje se koriste, ne koriste se, pa se onda pale za vrijeme odmora, pa ostaju upaljeni i to vlada jedna konfuzija. Onda smo došli do neke nejednakosti u obrazovanju, gdje su ga neke škole, a svako bi dijete trebalo imati pravo na jednake obrazovne uvjete, zabranile, a neke druge ga nisu zabranile. Mi imamo, to nije pitanje, kada kažem zabrana mobitela, nije pitanje nekakvog mog političkog osjećaja, nego je pitanje toga što nam struka kaže. Mi imamo, kada pratimo Institut za društvena istraživanja, što kažu nastavnici o korištenju mobitela u školama, gdje je velika većina za to da se maknu iz škola, do činjenice da, recimo, UNICEF-ovo izvješće isto koje se bavi kvalitetom obrazovanja ističe negativne učinke mobitela u odgojno-obrazovnom procesu i po pažnju učenika i po obrazovne ishode. I sa svim tim činjenicama u vidu mi dalje uopće nismo otvorili raspravu o toj temi da vidimo što možemo učiniti. A kad govorimo o nasilju, ovo što ste vi pitali, dakle mi vidimo da svo to nasilje koje se događa možda i za samu svrhu ima, ne popratni sadržaj, upravo stvaranje tog mobilnog rezultata kao nekakvog mjerila vrijednosti s kojim se kasnije može naticati u određenim društvenim skupinama. Naravno, to nije jedino, ali ovo je nešto moram što sam htjela istaknuti. Moram malo prekinuti i reći, ne mislite li da su pitanje mobitela na nastavi pitanje koje treba riješiti ravnatelj svake škole, čija je to uloga, zadaća, čiji je to autoritet? S obzirom da smatram da obrazovanje treba biti na jednaki način i pod jednakim uvjetima, naravno u ideji, u praksi vidimo što se događa od infrastrukture pa nadalje, dostupno svima. I s obzirom da škole imaju doista trenutno nejednaku praksu, s obzirom na UNICEF-ova izvješća i sve ostalo što govori u prilog tome da ih treba, osim naravno kada služe u obrazovne svrhe ili kada su nužni djeci s teškoćama ili osobama koji su bolesni zbog toga da ih koriste, to su posebni slučajevi, smatram da se to treba riješiti na sustavnoj razini kroz izmjene zakona o odgoju i obrazovanju. Vama je ostalo i mobiteli i sigurnost u školama. Trudit ću se biti koncizna. Znači, što se tiče mobitela u školama, stav Hrvatske udruge ravnatelja osnovnih škola s kojima sam se nedavno sastala je na ovome tragu da je dakle sadašnje korištenje mobitela apsolutno pretjerano. Neki koji imaju iskustva sa potpunom zabranom, a zabrana bi značila da uređaj uopće ne unosite u školu, smatraju da to isto nije ok. Ima dakle opravdanih iznimaka kad se mobiteli trebaju i mogu koristiti. Tako da moje stava, to je sada i stav Grada Zagreba i preporuka prema našim gradskim školama, jedan dio kojih već ima dakle taj svoj kodeks kako se koriste mobiteli, da se oni mogu koristiti, znači mogu biti u torbi, ali moraju biti isključeni, služe da se javiš doma i tako da. Dakle, postoje opravdani razlozi kad se oni mogu uključiti i mislim da je važno da ujednačimo tu praksu, ali ne u smjeru toga da uopće uređaj ne možete unijeti u školu. Nam se čini da bi to moglo imati i neke negativne reperkusije. Ali ono što sam htjela prije svega reći o međuvršnjačkom nasilju. Znači, Grad Zagreb je proveo istraživanje prošle godine, Edukacijsko-rehabilitacijski fakultet, dakle i na osnovnim i na srednjim školama.
Situacija je sljedeća. Dakle, ima nešto manje sada fizičkog nasilja, više verbalnog nasilja. Ima puno više nasilja u tom cyberspace-u, dakle digitalnih oblika nasilja, i to i sami znate. Mlađi tinejdžeri, 11-12 godina, kroz te chat grupe, isključivanje, ruganje, preuzimanje dakle, slika, poruka, ucjenjivanje, dakle razni oblici vrlo neugodnih načina vršnjačkog nasilja koji mogu izazvati doista probleme sa mentalnim zdravljem mladih. Ali sad ono što je naše pitanje je škole i što škola treba i može napraviti. Ono što to istraživanje pokazuje da se mnogi u školi zapravo ne osjećaju adekvatno obrazovani, ekipirani, reagirati. Što sad i vidimo svako malo kad je neka škola u vijestima, ne reagiraju adekvatno. Znači, to je uloga promatrača, ona je izuzetno važna. Znači, postoji dijete koje čini nasilje, dijete kojem je nasilje počinjeno i hrpa promatrača koji ne znaju, zapravo ne uključuju se, ne osuđuju nasilje. Mi moramo to, ali to ne dolazi samo od sebe. Znači, za to se škole treba ekipirati. Mi u Zagrebu sad ponovno uvodimo program koji UNICEF provodi u Hrvatskoj u nekom broju škola prije jedno 10 godina, koji će zapravo raditi vrlo konkretan kurikulum, dakle digitalno nasilje i stvarni oblici nasilja, ekipirati cijelo školsko osoblje, dakle od tete, čistačice, kuharice. Svi trebaju imati nekoliko jednostavnih alata da zapravo reagiraju na to kad se nasilje dogodi. To je prvi dio odgovora, a drugi dio odgovora su ovi stručni timovi. Znači, kad vi imate psihologa, pedagoga i edukacijskog rehabilitatora, onda ste puno sigurniji da će se na samo pojavu nasilja zapravo adekvatno reagirati i prema roditeljima i prema djeci. Za sam kraj dolazimo, nažalost, do kraja emisije, pa samo neki vaš kratki osvrt. Dakle, u sustavu odgoja i obrazovanja doživjeli smo mnoge promjene. Uopće ne ulazeći, ne raspravljajući koje su to bile dobre ili loše, govorim o jednom dužem periodu vremenskom. Svaka promjena, neovisno koja je stranka uvodila, zapravo su vrlo brzo bile srušene ili stavljene sa strane, upravo unutar i zbog samog sustava. Kako se vi planirate nositi sa tim ako unutar samoga sustava zbog nekih određenih ideja i promjena nastane otpor? Neće nastati otpor. Nama je obrazovanje prioritet. I ono što smo obećali tada kroz strategiju obrazovanja, znanosti i tehnologije, kroz početak kurikularne reforme koja je zapravo, gdje je politika pokazala da ima snagu, hrabrost i volju otvoriti prostor struci i da zajedno s njom kreira najbolja rješenja za hrvatsko društvo. Zašto kažem hrvatsko društvo? Jer ono treba počivati na obrazovanju. Tako da ono u principu nama je to prioritet i ono za što smo se opredijelili, po tome ćemo ići. S nama je sve vrlo, vrlo jasno. Hvala. Znači, mi smo imali dva tipa promjena. S jedne strane nam je obrazovanje služilo do sada, kad gledamo političke garniture, kao potencijalno dizanje spomenika samom sebi u liku ministra, pa su se nekakve radikalne promjene uvodile preko noći. Onda su i drugi ministri isto tako rušili, one nikad nisu provedene, a često su i služile kao pokriće za određene marifetluke. S druge strane, imali smo ono što se događalo za vrijeme aktualne vlasti. Imali smo jednog ministra koji je ključne odgojno-obrazovne institucije pokušavao podvrgnuti ministarstvu, odnosno dokinuti njihovu autonomiju. Imali smo probleme i sa izmjenama Zakona o Hrvatskoj zakladi za znanost, Agenciji za odgoj i obrazovanje, Nacionalna centra za vanjsko vrednovanje obrazovanja itd. Niti jedna, niti druga praksa nije dobra. Ono što je doista bitno je, ja se i osobno zalažem za jedan evolucijski, a ne revolucijski pristup, i vjerujem da čak i na ovim osnovnim razinama, kada bi obrazovanje bilo prioritet, a prosto je nevjerojatno, jer zvuči čak na neki način i podcjenjivački prema onima koji nas sada gledaju i slušaju, da kažemo da obrazovanje mora biti prioritet, to je valjda svima jasno. Ono je preduvjet razvoja države, ono je motor gospodarstva, a nije mu ni to nužno svrha. Ali na sve nas ovdje koji jesmo tu, kakvi god da jesmo, je stvorio obrazovni sustav uz naše obitelji. Dakle, tu smo se kreirali. I kada bi to bio fokus i kada bi se to vidjelo i u proračunu i u izboru osobe koja bi upravljala tim sektorom, mi ne bismo imali ovakav tip problema. Baš zato što ljudi nisu bili birani na način da budu bitni i to je bio marginalan sektor, mi smo imali ovakav cirkus u obrazovnom sustavu i u ministarstvima, i sada se događa da prva stvar koju ćete vi morati učiniti kad dođete tamo je revidirati postojeće zakone i evaluirati sve dosadašnje poluučinjene reforme. Možda je to najpoštenije za reći. I samo bi za kraj zaključila ovo oko mobitela, da ne bude nejasno. Znači, kada se kaže mobitel se neće koristiti u školama, to ne znači da ga vi ne možete donijeti do škole. Samo ga ostavite u škole. A ja stvarno mislim da bi za sve nas,
Kao prvo, trebalo bi otvoriti ozbiljnu raspravu o tome. To bi već bio korak prema nečemu. Ništa nije zapisano u kamenu da mora biti. Prema istraživanjima koja su meni dostupna, čini mi se da bi to bio dobar korak. Ali ajmo svi sjesti i razgovarati pa ćemo staviti sve na stol i vidjeti. Ali načelno, da bi za djecu bilo rehabilitirajuće, pa tako i za nastavni proces, da nekoliko sati nismo u trzajima, bilo nakon 45 minuta, bilo i za vrijeme same nastave kada se švercom pali taj mobitel, stalno dostupni i fokusirani na tu tehnologiju. Izvolite. Teškoće u provođenju reformi. Pa evo, nakon 3 godine iskustva, skoro 3 godine sada u gradu Zagrebu, ono što mogu reći je da potpuno razumijem dionike ne samo u obrazovnom sustavu, nego i primarnoj zdravstvenoj skrbi i drugdje koji su umorni od toga da se promijene lica političara sa novim velikim ciljevima, znajući koliko su već puta ti ciljevi nisu bili ispunjeni ili su od njih odustalo negdje na pola. Ja mislim da se povjerenje dionika mora steći. Znači, ono se stiče da i time da se ozbiljno novac izdvoji u proračunu i time koga birate, s time se slažem, ali ono se stječe, ja bih rekla, treba vam 1 godinu do 2 u mandatu da steknete povjerenje dionika. Ovdje su ključni nastavnici i učitelji, da zapravo u onim reformskim ciljevima za koje se vi zalažete, koje ste obećali, da ih radite na dvosmjeran način tako da prioritizirate one dijelove do kojih je njima stalo. Znači, ljudi u struci, ljudi koji su u praksi, koji su svaki dan sa učenicima i sa djecom i sa mladima, meni su i sada, dakle, ključna vodilja. Imam program što želimo postići, koji ciljevi društveni su ključni. Ali jedini način da ih dobijete na svoju stranu je da zapravo prioritizirate ono što oni sami vide kao glavne stvari i onda ćemo to postići sve što smo zadali u programu. Hvala vam lijepa na vašem današnjem gostovanju. Hvala vam. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala i vama i srdačan pozdrav.